Hvaljen Isus i Marija. U prikazu današnjeg nedjeljnog evanđelskog teksta Svetog Luke slušamo usporedbu o farizeju i cariniku i njihovoj molitvi u hramu. Svaka prava molitva je duboko osobni i intimni čin odnosa s Bogom. Onaj tko želi naučiti moliti, sličan je djetetu koje uči hodati. Molitva je u prvom redu tajstvo, osobna je, te nije moguće ući u iskustvo drugih. Farizej u svojoj molitvi zahvaljuje Bogu što nije poput ostalih ljudi, kao što su razbojnici, nepravednici, preljubnici ili kao carinik koji se također molio u hramu. On ističe kako posti dva puta u tjednu i daje desetinu od svega što stekne u životu. Farizeji Isusova vremena bili su uvjereni kako su oni po mnogo čemu bolji od drugih ljudi. A Isus im otkriva da njihovo uvjerenje nije točno ni istinito. Isus se često sučeljavao s farizejima stoga što su imali krivu sliku o Bogu, pa i prema carinicima i grešnicima. Evanđelski ulomak nam opisuje carinika kao čovjeka koji priznaje pred Bogom svoju grešnost i moli smilovanje Božije. A Isus upućuje vrlo jasan odgovor: tko se uzvisi, bit će ponižen, a tko se ponizi, bit će uzvišen. Isus svima daje priliku da izmjene svoj život, da postanu bolji, pravedniji, sličniji njemu. On svim ljudima prilazi kao liječnik k bolestima. Oni trebaju Boga, trebaju spasensku ruku, spasensko srce. Bog je sama ljubav i milosrđe i njemu je milosrđe i kajanje ljudi važnije nego njihova žrtva i krivo shvaćena pobožnost poput farizeja. Nije li i u našem životu nešto slično? Prepoznajemo li ponekad sebe u slici farizeja, a i carinika? Mislimo li da smo bolji, superiorniji, zaslužniji od drugih? Prosuđujemo li druge po svojoj mjeri? Jesmo li ponekad neopravdano zahtjevni u odnosu na druge? Ostajemo li u takvom uvjerenju? Ili se trudimo shvatiti da je svako ljudsko biće voljeno od Boga i dostojno našeg razumijevanja i ljubavi? To nam Isus u svakodnevnom životu neprestano pokazuje. On nam se svaki dan, trenutak, otkriva i nesebično daruje, bez obzira smatramo li sebe grešnicima ili pravednicima. Zato budimo zahvalni i sretni za ovaj veliki dar Božje ljubavi prema nama.